Ovo je hotel u mjestu Slano, hotel s 5 zvjezdica na plaži, a ovo je pristup toj plaži. Na ovoj ogradi prije nekoliko dana bili su lokoti, danas je otvorena. Ja ne bi da se zatvara, mislim, zašto se ne bi tu došli kupa ljudi. Privatiziranja plaža nisam onaj za to da su privatne ako su, a javne jesu, jel tako? Inspekcija Lučke kapetanije po prijavi je bila na terenu i utvrdila nepravilnosti. Izrečena je upravna mjera zabrane daljnjeg ograničavanja i isključivanja opće upotrebe pomorskog dobra, kao i uklanjanje svih spornih dijelova. Ovaj zid i ograde 6 metara od mora u roku od 30 dana moraju biti uklonjeni. Propisana novčana kazna za navedeni prekršaj od 6 do 130 tisuća eura za pravnu osobu, odnosno od 2 do 6 tisuća eura za odgovornu osobu u pravnoj osobi. A član uprave i osoba ovlaštena za zastupanje društva koji upravlja hotelom gradski je vijećnik grada Dubrovnika koji sada kaže poštuje zakone i propise. Kaznu ćemo platiti, rješenje ćemo ispoštivati, strogo ćemo poštivati kao i do sada zakon o pomorskom dobru i morskim lukama. Prema tome, tamo ograda stoji od 1973. godine kad su borci odreda naoružanih brodova došli u Slano, preskakali su tu ogradu. Prema tome, ništa mi nismo učinili nezakonito. To, zašto ćete onda ukloniti? Uklonit ćemo zato što to traži novi zakon. Zašto su se zatvarale ograde? Pa sezona je gotovo kraju, pa je zato. Nikada u 17 godina rada hotela, ni jedan građanin grada Slanoga, ni jedna primjedba nije bilo. I stari je zakon bio jasan po ovom pitanju, ali očito su mnogi preskakali ovu nepravilnost. Načelnik općine kaže nikad oko ovoga nije bilo problema. Jeste li vi kao načelnik općine primijetili da možda negdje ima problema s pomorskim dobrom? Pa gledajte, mi imamo preko 3 km plaža registriranih u ovom općini. Znači, ja kad sam se rodio, famozni taj Raštio ili kako ga već nazivaju na tim društvenim mrežama, znači ja kad sam se rodio 80. već je tamo ta ograda bila 15 godina. Ograde uskoro neće biti, ali moglo bi biti zanimljive suradnje. Knežić, HDZ-ov načelnik, nudi Vičanu i njegovoj stranci DDS političku suradnju. Jer treba mu ruku, sada općinsko vijeće drži nezavisna lista. Pomorsko dobro, ovdje je i političko dobro.